Bolovao sam od bolova u ramenima, laktovima, kukovima, križima, nogama. I jako puno lijekova sam trošio. I sve dok nisam čuo za ovaj proizvod i kad sam njega počeo koristiti, a koristim ga jedno 5-6 mjeseci, meni su nestali bolovi, tako reći, do kraja. Čak mogu sa unukom nogomet igrati. A nisam mogao, tako reći, niti hodati po stepenicama. Ne trošim više niti lijekova i osjećam se jako, jako dobro. Pao sam sa jabuke 6 metara visine i napukao mi je kralježak. I završio sam u Draškovićevoj na hitnoj. Tamo sam bio 3 dana na promatranju. Nisu znali da li bi operirali ili konzervativno liječenje. I na kraju su mi dali konzervativno liječenje. I doma sam 3 mjeseca ležao na krevetu. Taj trouporišni steznik sam imao. To su bolovi bili, to me peklo, ja sam mislio da ću umreti. Tak me to peklo tu od traga i cijela kičma, cijelo tijelo. I onda su mi skinuli to, onda sam išao na terapije, ne znam, mjesec ili 2 dana. I onda su rekli da terapija sad, da je to gotovo liječenje i da moram doma vježbati. 1 godinu dana najmanje bi trebao vježbati doma. I ja sam vježbao 1 godinu dana doma, ali stanje vrlo malo se je pomaklo od bolova i od svega. I opet terapija i non stop terapija, ali ništa nije se pomicalo. Od kad koristim magnetsku pulsirajuću terapiju, ja sam se pomladio. Ja danas mogu na drvo na 10 metara otići. Bila sam, odnosno bolesna sam poprilično, bole me koljena, bole me zglobovi u cijelom tijelu. Krvožilni sustav mi je poprilično načet. I od kolegice sam saznala za pulsirajuću magnetsku terapiju koja je njoj puno pomogla i počela sam i ja koristiti. I od onda mi je dosta bolje, osjećam se bolje, mogu čak i čučnuti, mogu hodati bolje i preporučila bi to mnogim ljudima koji boluju na isti način. Šta da kažem, imala sam strašne vrtoglavice, bolove u vratu, u ramenima, kičmi. Jednostavno sam tražila pomoć kod svih doktora mogućih i prošla sam sve moguće lijekove, trošila terapije. Od kako mi je kolegica preporučila tu pulsirajuću magnetnu terapiju, koristim je oko 3 mjeseca i puno mi je bolje. I preporučila bi svima kojima imaju bilo kakve probleme da je koriste i oni. Dosta godina sam već bolovala od kostiju i sa cirkulacijom imala sam problema i grčeve. Ali od kad koristim ovaj aparat, pulsirajući magnetni aparat, osjećam se mnogo bolje i to bi preporučila svima jer zaista pomaže i od kada ga koristim više ne moram trošiti puno tableta. U stvari, apsolutno sam izbacila tablete iz uporabe.